Poštovani gledatelji, dobra večer. Ovo je Dnevnik televizije Herceg Bosne. Prijedlog zakona o doprinosima vlade Federacije BiH uznemirio je i poslodavce i umirovljenike. Pojavile su se i spekulacije kako bi njegovo usvajanje i primjena u ovom obliku mogla dovesti do smanjenja mirovina. Zbog toga su morali reagirati i iz Zavoda za mirovinsko i invalidsko osiguranje Federacije. Tvrde, smanjenja mirovina neće biti jer proračun jamči njihovu isplatu. Zakon o MIO je odredio datum isplate mirovina te poštujući zakonske odredbe ne smije doći do bilo kakvih pomjeranja ili problema u isplati mirovina, rečeno je iz zavoda. Dodaju kako je isti zakon definirao da Federacija BiH je jamac isplate te ukoliko bi došlo do umanjenja sredstava od doprinosa, nedostajuća sredstva bi bila namirena iz proračuna, što drugim riječima znači da dosegnuta visina mirovina nije i ne može biti upitna. Kako navode iz Federalnog zavoda, zakon je predvidio i godišnje usklađivanje mirovina, te će se bez obzira na prihode od doprinosa usklađivanje obavljati i u buduće. Dvije osobe osumnjičene za sinoćni napad na novinare i urednike portala radiosarajevo.ba predani su u nadležnost Županijskog tužiteljstva Županije Sarajevo. Glasnogovornik Ministarstva unutarnjih poslova Sarajevske županije Mirza Hadži Abdić je podsjetio kako su policajci brzo identificirali, pronašli i uhitili dvije osobe koje se dovode u vezu sa izvršenjem kaznenog djela. Potporu napadnutim kolegama dalo je i Društvo hrvatskih novinara u Bosni i Hercegovini. Kako navode, ovo je još jedan slučaj u kojem se vidi kako novinarska profesija u BiH nije zaštićena i čemu su novinari izloženi, u ovom slučaju i novinari i njihove obitelji. Iz Društva hrvatskih novinara u BiH očekuju kako su različiti napadi na novinare sve češći. Ovakvi događaji, nažalost, sve su češći, kao i drugi oblici nasrtaja na medijske slobode. Govor mržnje u BiH nitko ne sankcionira, a on je postao opasno sredstvo mnogih obračuna pa i napada u javnosti na novinare. Očekujemo kako će se stati u zaštitu novinarske profesije, te je potrebno što prije urediti ovu državu u svim segmentima kako bi funkcionirala u punom kapacitetu, navodi se u priopćenju društva. Na svojoj 22. sjednici vlada Županije Posavske donijela je zaključak kojim je odobrila pomoć zdravstvenim ustanovama iz Odžaka i Orašja koje će dobiti po 30.000 konvertibilnih maraka. Također usuglašen je i tekst kolektivnog ugovora za policijske djelatnike koji bi trebao biti potpisan idući tjedan. To znači da će svaki policijski službenik imati biti povećanje svoje neto plaće za nekih 80-ak maraka, što je ono što sad vlada može na sebe preuzeti kako bi evo dobili svoje policijske službenike u rang onih nekakvih, znači, ostalih županija. Znači, to je nešto što evo bi izdvojio. Dalje, donijeli smo odluku o pomoći domova zdravlja Orašje i Odžak po 30.000 maraka iz razloga što smo evo i na prijedlog Ministarstva zdravstva, ali evo, prepoznavajući potrebu ovoga i probleme koje imaju jedan i drugi dom zdravlja u nošenju obaveza i prema doprinosima, odnosno plaćama, djelatnicima, ali isto tako i prema dobavljačima. Mislim, dakle, da smo naglasili, dakle, da očekujemo da jedan i drugi dom zdravlja za mogućnost korištenja ovakvih sredstava u budućnosti mora napraviti plan saniranja svojeg poslovanja, kako tekuće, tako i ovoga saniranja obaveza i da to usuglase na svim općinskim upravnim vijećima kako bismo imali, znači, dokumente koje bi nam bilo pokriće, dakle da ono sve skupo što radimo u budući prema domima zdravlja će imati nekakvu svoju poziciju u saniranju ukupnih minusa koji evo nažalost nisu mali. Svetom misom u Crkvi svih svetih, polaganjem vijenaca ispred spomenika poginulim za slobodu hrvatskog naroda i spomenika kralja Tomislava, danas je svečano obilježeno 1127 godina od prvog pisanog spominjanja Livna i Livanskog kraja. Drugim riječima, proslavljen je Dan grada.
Dan grada uvijek je prigoda da se zbroji učinjeno od prošle obljetnice. To se prije svega odnosi na infrastrukturne projekte, čija je realizacija jedan od glavnih zadataka svakog grada i svake općine. Spomenut ću samo, znači, od cestovne infrastrukture, spomenut ću veće projekte ulica Blajburških žrtava, zatim ulica kod osnovne škole Ivan Goran Kovačić, gdje ćemo završetkom ulice i parkinga riješiti dugogodišnji problem dolaska i odlaska djece u školu i iz škole. Također i ulica Sirarska ulica u gospodarskoj zoni Jug. To su samo veći projekti koje radimo kad je u pitanju cestovna infrastruktura. Osim toga, kad je u pitanju kanalizacija, onda radimo kompletan dio od Žabljaka, Brine prema Rapovinama. Tu smo već završili dvije faze primarnog voda. U tijeku je natječaj za treću fazu i natječaj za izgrad sekundarne mreže, tako da su to sve veći projekti koji se ne bi spomenule ni posramile ni puno veće i jače općine nego što je grad Livno. Pored navedenih, gradonačelnik Čelan je spomenuo još neke završene projekte. Završili smo i kompletno deponiju za smještaj sanitarnog otpada, tako da smo na jedan duži vremenski period na kvalitetan način riješili pitanje zbrinjavanja komunalnog otpada. Također vodimo računa i o našim školama. Ove dvije gradske škole u zadnjih godinu dana uradili smo kompletno krovište i fasadu i na jednoj i na drugoj školi. Nabavili smo dvije nove peći za jednu i za drugu školu, tako da smo s te strane osigurali da naša djeca i ove godine imaju kvalitetnu nastavu u jednoj i u drugoj osnovnoj školi. Naravno, nije sve bajno i krasno. Građani Livna nisu zadovoljni dosadašnjim radom gradske toplane. Što se tiče toplane, kao što ste i vi rekli, da su postojali određeni problemi kad je u pitanju funkcioniranja i rad toplane, pogotovo prošle godine, da općina tu ima samo 10% suvlasništva, to je javno-privatno partnerstvo i postoje određeni problemi. Mi smo u ponedjeljak zakazali kolegi gradskog vijeća na kojima ćemo predložiti određena rješenja kad je u pitanju daljnji rad i funkcioniranje gradske toplane, tako da se nadam da će gradsko vijeće prihvatiti naš prijedlog i da ćemo onda nakon toga krenuti u pripremu za novu grijnu sezonu i da očekujemo, ukoliko se bude prihvatilo to rješenje, da ćemo onda na kvalitetan način imati riješeno grijanje i za ovu zimsku sezonu. U realizaciji projekata grad Livno je dobijao potporu i sa županijske razine. Vlada sukladno svojim mogućnostima pomaže kako Livnu, tako i sve ostalim općinama u području Hercegovačke županije. Prvenstveno potičemo od prvog dana kad sam preuzeo vladu, naglasak smo stavili na gospodarstvo, tako smo uveli poticaj vezan za poticaj gospodarstvenicima kroz subvencije kamate na investicijske ulaganje. Kao što znate, uveli smo tu dječji doplatak, dajemo subvencije općinama u prijevoz učenika, potpore općinama vezano za vodoprivredu, poticaj poljoprivrednoj proizvodnji. Područje zdravstva također pomažemo, stipendije dajemo i tako. Vlada što se tiče, znači, sukladno svojim mogućnostima, a koje su velike, puno pomaže kako gradu Livno, tako i svim općinama na području Hercegovačke županije. Dan grada je bila prigoda i za organizaciju svečane sjednice gradskog vijeća koju ste imali prigodu pogledati uživo u programu televizije Herceg Bosne. Jedan od govornika na svečanoj sjednici gradskog vijeća bio je i predsjednik HDZ-a BiH i Hrvatskog narodnog sabora dr. Dragan Čović. U prigodnom govoru građanima je čestitao Dan grada i naglasio kako se na području Livna mora uraditi još puno toga. Drago mi je da ono što sam čuo iz izvješća predsjednika vijeća, onako više opisno, da li kroz što radi gradsko vijeće ili vas, gradonačelniče, da imate jasan plan kako infrastrukturno unaprijediti grad Livno, jer duboko vjerujem da on danas ima sve preduvjete za infrastrukturni razvoj, da sve ono što danas osjećamo u ljetnim mjesecima ili uz Božić i Novu godinu može postati dio potencijala razvoja ovog grada kroz turizam, ali ne samo turizam. Ja sam siguran da poljoprivreda, energetski sektor je do kraja neistražen. Vi ste spomenuli neke investicije u vjetroenergiji, u energiji sunca, solarno. Neki kažu da je Livno jedna od sredina koja ima najviše sunčanih dana u Bosni i Hercegovini. Danas nas je udario jedan takav dan, ali prema onome što ja znam,
postoji toliko potencijala hidroenergije koji se vežu za Herceg-Bosansku županiju i za grad Livno, da je on da premazilazi uveliko sve ono što je do sad planirano i projicirano kao energetski projekat ovdje. Sve su to potencijali koje onda možemo zajedno, ali primarno vi morate dati jedan poticaj jednom takvom razvoju. Investitori će prolaziti pored svake naše sredine ako i mi snažno ne otvorimo vrata, kako ste vi kazali, gospodine predsjedniče gradskog vijeća. Zato postoji svi preduvjeti, samo je pitanje koliko ćemo se mi u ovom vremenu snalaziti. U ovom nesavršenom ustroju Bosne i Hercegovine, kako ste kazali, ima dosta problema u funkcioniranju ili nefunkcioniranju vlasti, pa to pomalo se odražava i na ovu županiju, još nismo napravili vladu. Nadam se da ćemo vrlo brzo imati vladu Herceg-Bosanske županije. Predsjednik vlade Herceg-Bosanske županije Ivan Jozić za naš je dnevnik još jednom potvrdio odlučnost njegove vlade da na području županije ne dopusti izgradnju prihvatnog centra za migrante. Tako je, mi smo već prije par mjeseci održali jedan sastanak u vlade na temu migrantske krize. Mi smo tad već imali jedne konkretne stavove i zaključke. Prije mjesec i pol dana, dva neka također u organizaciji Ministarstva unutarnjih poslova održali smo sastanak sa našim načelnicima, odnosno gradonačelnika, ponovno na temu migrantske krize i gdje smo došli do jednog zaključka da migranti na prostoru Herceg-Bosanske županije, kako je trenutno situacija, ne možemo nikoga primiti. Počasni predsjednik Partije demokratskog progresa i nekadašnji srpski član predsjedništva BiH Mladen Ivanić smatra kako nova vlast na razini Bosne i Hercegovine neće biti formirana ni za pola godine. Razlog je, kaže, nedostatak kompromisa kod ključnih političkih aktera u BiH koji imaju potpuno suprotstavljene stavove. Zato mislim da ja ne vidim, mislim, najmanje ne vidim pola godine, a vjerujte da sam sve bliži tome da ni do kraja ovog mandata ova struktura neće biti u stanju da napravi, nikakvu većinu. I ono što je, mislim, najzanimljivije u svemu tome, ipak se pokazuje svojevrsna nemoć gospodina Dodika, koji je puno toga biračima obećavao pred izbore, a od svega toga danas nema ništa. Cijene proizvoda i usluga koje se koriste za osobnu potrošnju u BiH mjerene indeksom potrošačkih cijena u kolovozu ove godine u odnosu na srpanj u prosjeku su pale za 0,3%, javlja FENA. Hrana i bezalkoholna pića u prosjeku su bili jeftiniji za 0,9%, odjeća i obuća za 0,4%, namještaj i aparati za domaćinstvo za 0,1%, prijevoz za 0,2%, rekreacija i kultura te ostala dobra i usluge za 0,1%. Podaci su Agencije za statistiku BiH. U odnosu na srpanju u kolovozu su u prosjeku poskupili alkoholna pića i duhan za 0,1%, stanovanje, voda, električna energija, plin i drugi energenti za 0,2%, te restorani i hoteli za 0,3%. Razina cijena u kolovozu u odnosu na isti mjesec prošle godine viša je za 0,3%. Od nekadašnjeg objekta sportskog centra Borsa u Rodoču pokraj Mostara, kojeg je danas zahvatio požar, ostalo je samo zgarište. Vatrogasci još dežuraju na terenu kako se vatra ponovno ne bi razbuktala, a kako su rekli, problem im stvara jedan od zidova u podrumu. Požar je prouzročio ogromnu materijalnu štetu, no sreća u nesreći je da nema informacija o ozlijeđenima. Ovog se vikenda igraju utakmice 11. kola nogometne Premier lige. Završena su dva susreta, Tuzla City i Željezničar su odigrali 2-2, dok je Radnik u gostima pregazio Zvijezdu sa 4-1. U Mostaru se sutra igra hercegovački derbi između Zrinskog i Širokog Brijega. Tim je povodom danas pred novinare izašao trener Plemića Hari Vukas. Trener Plemića Hari Vukas presicu je otvorio pozivom navijačima da ne propuste pogledati lokalni derbi koji uvijek plijeni pažnju i koji je veliki motiv za sve. Pa sigurno nas očekuje teška utakmica jer Široki je trenutno tu di je, ali moje osobno mišljenje je da to nije baš realno stanje. Sigurno da imaju neke svoje probleme, ali to je jedna dobra i kvalitetna ekipa koja se jako kvalitetno postavlja, pogotovo u gostima.
i znaju biti jako opasni i nezgodni, tako da mi moramo biti izuzetno, izuzetno oprezni. Uvjeravam vas da nije floskula i nije bez veze, zbilja očekujemo jednu jako tešku utakmicu di ćemo mi svi skupa trebati biti dosta, dosta koncentrirani i fokusirani na neke dijelove igre, da budemo pravi, da dođemo do te pobjede. Imaju više nezgodnih igrača, zbilja kvalitetni, ja izdvojim Bagarića prema naprijed, koji je jednostavno igrač koji jako kvalitetno koristi taj prostor koji se ostavlja iza, ima individualnu kvalitetu, može sam sebi stvoriti situaciju za gol, tako da će treba dobro obrati pažnju na njega. Zdravstveni karton Zrinskog u ovom trenutku i nije najbolji. Utakmicu protiv Širokog zbog ozljeda propustit će nekoliko igrača. Nema šta novo ponoviti. Banjez još uvijek nema pravo igre. Tičinović je ozlijeđen. Stanić i Pero Stojkić su i dalje ozlijeđeni, ali oni su krenuli u trening i vrlo brzo će se priključiti nama, tako da oni imaju svoj posebni program. Pezer je van stroja i Benson. Znači, dobar broj igrača, sigurno da nam to nije drago, ali kažem, liječnička služba zajedno sa kondicijskim trenerom radi na otklanjanju svih tih stvari koje su se događale, ali s vremenom će to doći to sve na svoje. Zrinski nakon Širokog Brijega u srijedu čeka i utakmica osmine finala nogometnog kupa BiH. Izvlačenje parova bilo je prije dva dana, a Zrinski je za protivnika dobio Slobodu iz Tuzle. Opet kažem, tu nema pravila. Mi možemo biti zadovoljni iz razloga što ne putujemo. To je ono prvo i osnovno koje je nama stvorilo jedno olakšanje. Sad zamislite da smo u tom kupu izvukli nekoga gdje opet se moraš voziti 5-6 sati i tamo igrati utakmicu 5-6 sati nazad. I onda to troši i tekako igrače i sve nas. Tako da s te strane, ajde, možemo biti zadovoljni što se igra kući, ali naravno da ekipa Slobode igrala je s nama prije neki dan, tako da nas znaju i sve i sigurno da i oni imaju svoje motive i sve da neće biti lako. Tako da je svaka utakmica mora biti ozbiljna do krajnjih granica, pogotovo ove naše gdje jednostavno su ti protivnici jako, jako, jako zgusnuti, agresivni, treba to probiti, treba da gol. I nije to lako. I uvijek tu možeš očekivati i da se pobigne u koju kontru i da protivnik stvori koju šansu. To je normalno. Tako je. I najbolje svjetske ekipe koje drže imaju veliki posjed, kontrolu igre i daju golove. Sigurno da ekipe protiv takvih svjetskih veličina opet naprave nešto. Tako da je to sve normalno. Utakmica protiv Slobode je u srijedu 2. listopada, a derbi protiv Širokog Brijega već sutra. Početak utakmice je u 16 sati i igra se na stadionu pod Bijelim Brijegom. Pred kraj dnevnika pogledajmo kakvo nas vrijeme očekuje sutra. Gledali ste Dnevnik. Hvala na pažnji i doviđenja.